Diok je jedna od najvećih županijskih tvrtki s godišnjim prihodom od gotovo 2,5 milijarde kuna. Diok je jedan od četiri najveća hrvatska izvoznika, a uhićenje neće imati samo posljedice na gospodarstvo ovoga kraja, već i na političku scenu. Mišljenja su u listi za Rijeku, a sve će ovisiti o tome, smatraju, koliko je Robert Ježić spreman progovoriti. Mora se priznati da on, osim što je bio miljenik i gospodina Sanadera, bio i na neki način vrlo vezan i sa gospodinom Linićem. I tako da cijela priča i oko Novog lista, što se ne smije zaboraviti, i oko Diokija i oko tih svih stvari, a vjerojatno i Hypo banka tu će doći u cijelu priču, sigurno će dati nešto ovoj našoj riječkoj političkoj sceni puno više nego možda što bi očekivali. Izjavu HDZ-a na temu Roberta Ježića nismo dobili. Njihov je odgovor bio, nemamo komentara. Što će uhićenje dati, a što eventualno oduzeti, znaće se u narednim mjesecima. No jedno je sigurno, ovakve slike više nećemo gledati.